ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta govorit će poštovani zastupnik Ante Prkačin. Izvolite. Hvala gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. Izazvan inicijativom čelnika zagrebačkog SDP-a da bistu ime Josipa Broza postavi u centar grada Zagreba ili da ga vrati tamo, dva puta zaredom sam govorio o liku i djelu Josipa Broza i obećao da ću ovaj put govoriti o njemu kao o vojskovođi. Međutim, ipak ću se malo više zadržati na ovo prvo dvoje, jer držim da je posebno značajno progovoriti o liku, obračunati sa navijačima u ovom saboru. Svejedno bi došli oni sa desne i lijeve strane, da ljudi shvatite da se u politici misli, a ne navija. Politici bi trebalo misliti pa donijeti zaključak, pa makar on bio krivi. Ali dakle, da rezimiram što to je. Što se tiče njegovog djela, djelo je vrlo jednostavno. Djelo Josipa Broza Tita je Jugoslavija, komunizam i nesvrstani. Jugoslavija, komunizam i nesvrstani. Gdje je Jugoslavija, gdje je komunizam? Šinterskom metlom na smetlištu završili. Znate šta je šinterska metla? A gdje su nesvrstani? Zuje ko muhe bez glave u besmislu svog postojanja. Najveći politički gubitnik u povijesti ovih prostora je Josip Broz Tito. Ponavljam drugi put, najveći politički gubitnik. Gdje su njegova djela? Nema ih, a njegov lik? Jel taj lik crn zbog ovog dokumenta? Rudolf Rummel, američki povjesničar, predavao na 3, 4, 5 najznačajnijih sveučilišta, napravio popis nakon ozbiljnog istraživanja, popis ratnih zločinaca, gdje Broz zauzima vidno 9. mjesto, prvi je Staljin, drugi je Mao Tse Tung i tako dalje, tek treći Hitler. Broz zauzima visoko 9. mjesto. Nema blizu ni Draže Mihajlovića ni Ante Pavlića, ali ne mislim ih uspoređivati jednog s drugim. Je li on crn samo radi toga što je njegova vojska 10 puta više ubila zarobljenih i razoružanih ljudi nego što ih je ubila u ratnim operacijama? Je li on crn radi toga što neki vele da nakon Kadana i Tatara nikada nitko nije počinio tako monstruozne zločine na ovom prostoru kao on? Ma on je meni najcrniji, znate zbog čega? On je meni najcrniji zbog ponašanja u Sovjetskom savezu kad tamo odlazi 35. godine i kad se stavlja na raspolaganje tajnoj sovjetskoj službi da sve ono što treba postreljati. Kolega, rekao sam prošli put i ponavljam. Staljin je rekao, ubijaj okosove da oni ne ubiju tebe, sklanjaj okosove da oni ne sklone tebe. Oni su morali ljude ubijati, likvidirati izmišljenim optužbama. Te nekakav trockizam, te nekakav separatizam i tako dalje. To su tako glupe optužnice bile. 600 Jugoslavena u smrt je otišlo na temelju Brozove optužnice. Eno je Pero Simić, bosanski Srbin, beogradski novinar, ušao u arhive i sve skupa našao. 6 Brozovih prethodnika, 6 sekretara Komunističke partije Jugoslavije, od prvog Filipa Filipovića, od onog Gorkića koji je poslao Broza tamo, od Antuna Mavraka u Zagrebu koji je Broza primio u stan kad su ga protjerali iz Bjelovara. Taj monstrum je sve optužio, ljudi postrijeljali od njega. Jesam li vam rekao da 53. kad Staljin umire, da se u Moskvi rehabilitira sve te nesretnike koje je Broz pobio. Međutim, Beograd šuti. Što će biti jednoga dana kad ovaj zgubidan SDP-ov i podržan ne znam nije od koga stavi bistu Broza, a s druge strane dođe ovaj popis i on 9. zločinac, a sa iduće strane dođe 600 ljudi koji su ubijeni zahvaljujući njegovim lažnim optužbama. Što se tiče njega kao vojskovođe, reću par riječi. Reću posebno zbog Edija iz Pule koji kaže kako ja njemu vrlo zanimljivo pričam, ali njemu nije najjasnije ono što sam ja rekao za njegov pokušaj u Istri. Dakle, što se u Istri dogodilo? 9.9. kad kapitulira 43. kad kapitulira Italija i Pavelić i Broz nešto ko priključuju, vraćaju prostore Hrvatskoj. Pavelić kakav je, stoji i dobro stoji, ali Broz osniva narodno-oslobodilačke odbore, nakon toga ratne postrojbe i kreće u rat, ne vodeći računa da protiv sebe ima Rommelove veterane, jer kad se Italija povukla, Nijemci su zaposjeli te prostore. I represija je takva da je 2500
da je 2500 Istrana ubijeno, a oko 20.000 što ranjeno, što nestalo zbog njegove ludosti. A Istra je oslobađana 45. godine, jer Pazin oslobađan 7. maja i tako dalje. Iste je ludosti kao vojskovođa radio na Sutjesci. Evo, nemam vremena, nije ni važno. Na Sutjesci on ima protiv sebe prvu planinsku njemačku najjaču diviziju. On ide u proboj tamo gdje su oni. Hvala. Ni obavještajnih podataka. Hvala. Molim je. U ime Kluba zastupnika Mosta govoriti poštovani zastupnik Marin Miletić. Izvolite. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Reiner sa suradnicom, poštovane kolegice, kolege, građani Republike Hrvatske, Međislis islamske zajednice Rijeka, riječki imam, pokazuje račun za struju za svibanj od 30.000 kuna. Do svibnja je imao račun oko 10.000 kuna. Isto proživljavaju naše klarise u Zagrebu i istu grozotu pučka kuhinja proživljava u Zagrebu ljudi koji hrane, dakle, beskućnike, najsiromašnije naše građane, a ista ta grozota događa se i poduzetnicima. Ozbiljne države, poput Austrije, evo slušamo jučer vijesti, organizirale su projekte, pakete pomoći poduzetnicima od nekoliko milijardi eura sa projekcijom za iduće 4 godine. Isto tako čuli smo, Njemačka tijekom samo ova 3 ljetna mjeseca organizirala je korištenje javnog prijevoza za 9 eura, dakle cijena koja je uistinu simbolična. To je dio njihovih mjera za smanjenje potrošnje goriva zbog ovog rata koji imamo u Ukrajini. Dobro, nama to ne bi puno značilo jer mi biciklom, ako krenemo iz Rijeke, a malo smo bolji sportaši, stignemo brže nego ako ide vlak Rijeka-Zagreb, ali imamo drugi javni prijevoz. Dotok plina iz Rusije je prepolovljen, u SAD-u čitamo pokvarilo se LNG postrojenje, treći cjevovod koji prolazi Poljskom, dakle, je potpuno blokiran, Poljaci ne žele plaćati rubljem ništa, a dva cjevovoda, onaj ukrajinski i njemački, dakle, rade smanjenim kapacitetom do 40%. Vlade vani već sada zovu građane na štednju energije, a mi idemo u krizu, u ovoj krizi u kojoj jesmo, idemo u krizu definitivno, idemo u reformu zdravstva, ali kao neki moderni superhik. Uzimamo siromašnima da bi dali bogatima. Najgori ministar u povijesti Hrvatske države, gospodin Beroš, najavljuje rast maksimalnih participacija, rezanje bolovanja i liste lijekova. Sjajna ekipa. Neka naruče slobodno još par milijuna cjepiva pa da i njih pobacamo za 6 mjeseci, a dok naši ugroženi pacijenti čekaju preglede po nekoliko mjeseci, gospodin Beroš bavi se obveznim sistematskim pregledima i novim cjepivima za neke nove varijante koje nam dolaze, dakle, na jesen. Banovina i dalje stoji, nema nikakvih projekcija. Braniteljica Jadranka u Glini danas čeka obnovu svoje kuće. Spava u kontejneru. U srijedu je Državni zavod za statistiku objavio podatke, inflacija 11%, najveća u povijesti Republike Hrvatske. Ono što posebno zabrinjava, da su glavni nositelji inflacije, dakle, prijevoz, hrana, troškovi stanovanja. Ona dobra i usluge koje su potrebne doslovno svakoj osobi, svakoj obitelji u Republici Hrvatskoj. Sva ova poskupljenja, pad standarda, nemaju veze samo s ratom u Ukrajini. Odnosno, najviše veze imaju s lockdownom, odnosno projektom pauperizacije, osiromašenja građana, kako bi se njima kasnije, možda, šta ja znam, lakše dalo manipulirati. I lockdown je odigrao tu ključnu ulogu, opće gašenje ekonomije, svih društvenih zbivanja. Slušajte sad, radi virusa koji ima ukupnu smrtnost 0,07%. Točno, to su podaci. A 0,2% ako ste se zarazili. Radi takvog virusa je uništeno gospodarstvo, poduzetnicima je poslovanje onemogućeno, kultura je pala, sport i generacije sportaša su uništeni, obrazovanje se drastično pogoršalo, pretilost raste, zdravlje nacije je sve gore, a sada Svjetska zdravstvena organizacija kaže da samo u prvoj godini pandemije 25% narasla depresija i anksioznost. Koliko to košta državu? Koliko to košta jedno društvo? Isto tako, želimo ovdje staviti naglasak na naše obitelji. Hrvatska kao nacija koju čini svaki hrvatski građanin nalazi se u situaciji da moramo žurno donijeti strategiju razvoja hrvatskih obitelji. Bez obitelji, brojnih obitelji, neće biti ni našeg društva. I zato ovdje moramo, evo, apeliram opet na vladajući da naprave sve što mogu da zaštitimo obitelji.
Ukinite plaćanje poreza na prvu nekretninu, smanjite porez na rad, uvedite jedinstveni dječji doplatak za sve obitelji i ozbiljno razmislite o indeksaciji mirovina. Da budem plastičan, ako je hrana narasla za 20%, pa i mirovine moraju narasti za 20%. Nedopustivo je da naši umirovljenici, dakle, gledaju kako će završiti taj mjesec, hoće li imati što jesti za idući mjesec. Dakle, ako raste cijena hrane, mora im rasti i mirovina. A država je ta koja se treba brinuti za stare i nemoćne ljude, za ljude kad dođu u mirovinu. Ko će se drugi brinuti? A cijeli život su priređivali i punili proračun. Pa napravite tu što možete po tom pitanju.